Kao što smo već prethodno izvještavali, pomorci iz broda Zagreb-Atlantske plovidbe već mjesecima nisu stupili na kopno, a unatoč brojnim pregovorima i pokušajima kako bi im se osigurao siguran povratak kući, sva dosadašnja nastojanja nisu urodila plodom. Iz Atlantske plovidbe javljaju kako unatoč dobivenoj privoli singapurskih vlasti za smjenu posade, smjenu su pokušali preusmjeriti i u Manilu. I sad stojimo otprilike na 99% da će se ta ipak smjena dogoditi u Manili. Već sam vam prije rekla da je tamo postoji vizni režim i da smo se i uputili u takav proces i evo, kroz nekoliko dana očekujemo rješenje cijele te situacije, svakodnevno naravno u kontaktu sa posadom i zapovjednikom broda. Putica je na potencijalne nepredviđene situacije s čarterima kazala kako u idućim danima ne očekuju tako nešto, no naglasila je kako pandemija još nije gotova. Očekuju nove izazove u procesu smjene posada u bliskoj budućnosti. Putica je demantirala navode kako pomorcima broda Zagreb ne isplaćuju potrebne naknade. U kontaktu s posadom i jutros je bio Roman Operić iz sindikata pomoraca. Oni su dobro ushićeni su u ovoj cijeloj situaciji i oni sami očekuju kad će konačno se krenuti doma i ostalo. Iako optimističan, Perić opet naglašava. Iskustvo nas je naučilo da problem smjena posade unatoč svim ovim pozitivnim informacijama koje zaprimamo da će se smjena i obaviti, nije riješen sve dok se posada koja se iskrcava zaista sjedne u avion prema Hrvatskoj, a dok posada koja ide na brod zaista ne dođe na brod. Podsjetio je kako je proces smjene u ovo doba i iz ovog dijela svijeta izuzetno organizacijski zahtjevan, kompleksan i odgovoran proces kojeg u sindikatu i ITF-u prate. Svi s nestrpljenjem iščekuju konačan povratak 21 hrvatskog pomorca.